Dragi prijatelji, danas ćemo malo kuhati. A što ćemo vam spremiti, vidjet ćete nakon uvne špice. Ostanite uz nas. Dakle, nećemo danas spremati nešto posebno, ali ćemo napraviti nešto što vam već dugo vremena obećavam. Danas ćemo napraviti jedan zlatni lijek, zlatno bogatstvo u kojem imate i morate imati u svojoj kući. Naravno, govorimo o čaju od kurkume. Kako se priprema čaj od kurkume, vidjet ćete u nastavku. Eto, kao što sam spomenuo, za čaj od kurkume potrebno vam nekoliko sastojka. Prvo ćemo uzeti jednu žličicu kurkume, pošto ja više volim, uzet ću još malo. Nakon toga ćemo staviti pola žličice cimeta. Vidite, ja imam sve u velikim bočicama jer ih puno koristim. I isto tako, ovdje nećemo moći, uzet ćemo jednu žličicu džumbira, ovako jednu količinu. To vam je količinski pola ove žličice koje sam prije stavio. I uzet ćemo dvije, ovo ćemo očistiti, žlice meda. Za one kojima je kurkuma dosta loša u okusu, to jest koji vole slađe, neki si pojačaju to još jednom. Nakon toga imamo vodu koja je zavrela i potrebno je samo prvo pola natočiti i promiješati, tako da vam ne ide van, da možete dobro izmiješati. I nakon toga samo dolijte vode. I kako pijete ovaj čaj, tako ga miješajte cijelo vrijeme, tako da je ovaj talog koji nastane popijete do kraja. Izuzetno dobro za probavne probleme, izuzetno dobro za crijevne viroze, za probleme sa stomakom ili sa crijevima. Dakle, evo ovaj način na koji se priprema čaj od kurkume. Dakle, čaj od kurkume je zlatni lijek, zlatni pripravak. Imajte kurkumu i ovaj sastojak uvijek kod kuće i garantirano vam je zdravlje ili brzo rješavanje poremećaja kada do njih dođe. Moje ime je Danijel Salijević, vidimo se u idućem videu. Ostanite uz nas i nadalje. Pozdrav!